Poštovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani uzvanici, cijenjeni kolege suradnici, zaposlenici i umirovljenici Adris grupe, dragi prijatelji. I'm very pleased to welcome our dear guests, business partners from Europe, United States of America, Asia, Australia. Što bi danas rekle i kako bi se osjećale gledajući ove prekrasne tvornice dvije Marije? Marija Longo, rođena Karlevalis, i Marija de Vescovi, rođena Aba, koje su 4. lipnja davne 1872. čisteći austrijsku vojarnu i pripremajući 12 radnih stolova za ručnu izradu cigara, otpočele rovinjsku duhansku priču. Ili kako bi ovoj svetkovini reagirale tisuće rovinjskih tabakina koje su stvarale rovinjsku i istarsku industrijsku povijest. Njihov poduzetni i radosni duh promijenio je protokom vremena način života rovinjskih ribara i poljoprivrednika. Prenose se iz generacije u generaciju, ispunio je i doveo i nas 135 godina poslije ovdje u Kanfanar, trajno nas obvezujući da opstanemo, živimo i gradimo vremenima usprkos. Da različita društveno-ekonomska i kulturna ograničenja pretvaramo u poticaje i poslovne uspjehe, da postojanost cilja postane tajnom našeg uspjeha. Jer kako drugačije objasniti činjenicu da jedna tvrtka, unatoč promjenama država i državnih ustroja, vlasničkih i organizacijskih struktura i nakon 135 godina ustraje u svom postojanju i pritom ostvaruje značajne poslovne rezultate, da gradi, da ne širi beznađe nego otvara perspektivu novim naraštajima, da svojim razvojno usmjerenim i socijalno odgovornim poduzetništvom hrabri, a ne obeshrabruje zajednicu. Ali, dame i gospodo, do današnjih se respektabilnih rezultata i do današnjeg ugleda nije došlo lako. Trebalo je mnogo znanja i rada da se golemo iskustvo brojnih tvorničkih naraštaja uspješno spoji s uvijek novim tehnološkim i organizacijsko-vlasničkim izazovima, da bismo se potom održali, rasli na tržištu i razvijali se u konkurenciji globalnih kompanija. Ne zaboravimo pritom ni činjenicu da našu industriju prate dva različita i nepomirljiva iskustva. Kako iskustvo unosne industrije uz skrb države radi fiskalnih prihoda, tako i žestoka osporavanja koja izravno utječu na zaposlenost i dugoročnu održivost našega posla. Nasljeđujući pozitivno iskustvo iz 80. godina prošlog stoljeća, ali ono višestoljetno hrvatsko iskustvo u duhanskoj industriji, naša je tvrtka dočekala znakovite 90. godine 20. stoljeća, tijekom kojih doživljuje svoj poslovni uspon. Napose nas raduje činjenica da se to dogodilo u samostalnoj Hrvatskoj. Objedinjavanjem duhanskog gospodarstva u drugoj polovici 90. godina stvorili smo jedinstvenu strategiju razvoja hrvatske duhanske industrije, želeći time sačuvati i unaprijediti domaću proizvodnju, osobito u Slavoniji i Podravini, utemeljeno na vlastitom znanju i iskustvu. Odlučili smo jačati svoju materijalnu i proizvodnu osnovu, trajno se oslanjajući na sofisticiraniju tehnologiju, dobro organizirani i disciplinirani menadžment, na kreativnu marketinšku strategiju usmjerenu na zadovoljavanje potreba potrošača, te na iznimnu privrženost naših radnika, vlasnika TDR-u. Riječju, oslonili smo se na znanje, inovativnost i poduzetnost koji leže u temeljima gotovo svakog uspjeha, pa i uspjeha naše tvrtke. Ustrajali smo da nastajanje naših proizvoda nadzire što više znanja, a što manje ruku. Takva poslovna orijentacija bila je razlogom jačanja naših pozicija na domaćem izvoznom tržištu.
Posljednjih 10-ak godina prodaja naših proizvoda višestruko je porasla, osobito u regiji, dosežući 25% regionalnog tržišta. Zadovoljstvo je to veće što u konkurenciji multinacionalnih kompanija i nadalje ostajemo vodećom regionalnom tvrtkom. Godine 2003. utemeljili smo Adris grupu koja nastavlja stoljetnu tradiciju tvornice duhana Rovinj. Čine je dvije strateške poslovne jedinice, duhanska i turistička. U društvima unutar grupe zaposleno je 3000 ljudi, a više od 2000 proizvođača duhana iz Slavonije i Podravine vezano je uz naš poslovni sustav. Polovicu svoje proizvodnje izvozimo. Tvrtka je i nadalje u vlasništvu malih dioničara, odnosno 70% vlasništva i danas je u rukama zaposlenika, bivših zaposlenika, umirovljenika te hrvatskih branitelja. S namjerom da organizacijski i tehnološki unaprijedimo proizvodnju u ljeto 2004. godine odlučili smo ujediniti zagrebački i rovinjski pogon te izgraditi nove tvornice u Kanfanaru. Uložili smo više od 1 milijardu kuna kako bi naši ljudi dugoročno zadržali radna mjesta i ostvarili svoje pravo na rad upravo ovdje. Ostali smo dosljedni u poštivanju naših temeljnih poslovnih načela, razvojno usmjerenog i socijalno odgovornog poduzetništva, odnosno dosljedni u izražavanju specifičnog oblika socijalne odgovornosti i gospodarskog domoljublja. Kanfanar je, dragi prijatelji, i jedno i drugo. I u ovoj svečanoj prigodi podsjetit ću kako je gradnja TDR-ove tvornice započela u ožujku 2005. Prva proizvodnja u ožujku 2006. a cjelovito preseljenje zagrebačkog i rovinjskog pogona bilo je u srpnju 2006. Krajem prošle godine dovršena je i Istra Grafikina tvornica. Obje tvornice danas zapošljavaju gotovo 900 radnika, što je znatno više nego što primjerice Kanfanar ima stanovnika. Osobito smo ponosni na činjenicu da su u projektiranju, izboru tehnologije i gradnji naših dviju tvornica sudjelovali isključivo naši ljudi i domaće tvrtke, kojima ovom prigodom zahvaljujem na dobro obavljenom poslu. Posebno se zahvaljujem autoru projekta, akademiku Branku Kinslu, općini Kanfanar i državnim institucijama s kojima uspješno surađujemo, ali i svima koji su zajedno s nama pridonijeli uspješnom završetku najveće proizvodne investicije u samostalnoj Hrvatskoj. Hvala i onima koji više nisu s nama, a koji su sanjali ovaj uspjeh. Uvjeren sam da će ova investicija uz gotovo 3 milijarde kuna koje ulažemo u turizam dodatno osnažiti naš tržišni položaj i pomoći budućim naraštajima da budu subjekti svijeta, odnosno da budu dionici u europskoj sudbini. Kao čovjek, gospodarstvenik i predsjednik uprave jedne uspješne hrvatske tvrtke imam tek jednu želju. Neka nas buduće generacije poštuju tako što će nas nadmašiti svojim ostvarenjima. Hvala. Gospodine predsjedniče, izvolite. Gospođe i gospodo, meni je drago da sam danas ovdje. Prije 4 sata sam bio u Amanu i kada smo dogovarali da li imam prostora doći na ovaj događaj, onda smo rekli ne da li ima prostora. Prostor se mora naći.
jer je ovo jedan od najvećih gospodarskih uspjeha. Ovo je tvornica najviše kvalitete. Dakle, tvornica koja je primijenila najbolju tehnologiju. Vrhunska tvornica danas u Europi. Tvornica koja poštiva sva pravila i proizvodnje, ali i socijalne zaštite svojih radnika. Zato sam rekao, moram doći. I došao sam da bi se zahvalio vama, radnicima, koji ovdje radite i koji nastavljate rad iz drugih pogona. I da se zahvalimo svim onim radnicima koji su od početka stvarali uvjete da bi se došlo do tvornice koja je prva u Europi. Zahvaljujem se i onim arhitektima i graditeljima, Kinclu i tehnici, građevinskoj firmi. Ali nešto moram reći što je posebno važno, što se razlikuje danas od nekadašnje izgradnje raznih pogona. Nekada se napravila i najbolja tvornica sa vrhunskom tehnologijom, a okoliš se uređivao još 10 godina. Pogledajte danas okoliš ove tvornice. On je kao najbolji park. I zašto je to važno? Pa zbog radnika koji će biti ovdje, koji će provoditi dio svoga radnog vremena, ali u dolasku i odlasku, u vrijeme pauze, on mora imati ugođaj koji će ga motivirati da radi ovdje i da u tom radu i uživa. Jer sve to mora biti u funkciji proizvodnje, u funkciji stvaranje novog dohotka. Reći će netko, pa dobro, to je ipak tvornica duhana, a na jednoj strani borimo se protiv reklamiranja duhana. I točno je to. Mi ovdje ne reklamiramo duhan. Mi ovdje govorimo o zaposlenicima koji će imati sjajna radna mjesta i dobre uvjete privređivanja. Zbog toga sam ja danas ovdje. A da li će netko pušiti? Pa to ovisi o svakome. Ja vam tvrdim, kad bi netko popio svaki dan 5 litara mlijeka, budite sigurni za godinu dana ga nema. Ne treba u ničemu pretjerivati. Ali nešto moram reći što je inače zabluda. To ćete čuti od mnogih ljudi. Ta zabluda kaže, Hrvat Hrvatu sve oprašta osim uspjeha. A ja vam tvrdim da je to zabluda. Danas nema ovdje čovjeka, a ja tvrdim ni u Hrvatskoj, koji nije ponosan na ovaj veliki uspjeh. Na uspjeh ljudi koji su proveli privatizaciju, ali na jedan pravi način da se otvaraju radna mjesta, da se postižu dohoci i da budu poštivana sva pravila koja danas vrijede u modernom svijetu. Vi znate, bilo je raznih privatizacija, bilo je raznih pretvorbi, ali kako su završile? Tako što su novi vlasnici koji ništa nisu platili, imali su razne garancije, zatvarali su radna mjesta, rasprodali supstituciju i onda došli do pozicija, do terena i dalje špekulirali. Takvih imamo dosta, ali imamo i primjera uspješne pretvorbe, uspješne privatizacije i uspješne proizvodnje. Zato
čestitam menadžmentu koji je zadovoljio sve kriterije proizvodnje, sve kriterije društveno odgovornog ponašanja, što će odgovarati praktično svim građanima ove županije, pa i mnogima sa strane. Ovdje još Ante nije spomenuo jednu stvar, ali ja ću je spomenuti. Neće ostati prazan prostor tamo gdje su nekada bili proizvodni pogoni na nižoj tehnološkoj razini. Tamo će doći najmoderniji hoteli, visoke kategorije, koji će omogućiti nova radna mjesta, koji će omogućiti Istri u privlačenju novih turista, u privlačenju onih koji će prepoznati Istru i Hrvatsku kao svoju destinaciju u korištenju godišnjeg odmora. Svima vama koji ste ovdje čestitam jer ste prepoznali uspjeh grupe ljudi koja se zove kolektiv ove tvornice. Živjeli!